Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam reći nevjerojatne informacije vezane uz rajčice. Rajčice su najprodavaniji proizvod ili namirnica na cijelome svijetu i u današnjoj emisiji ćete saznati koje su zdravstvene blagodati rajčice, odakle rajčice poteču, kako jesti rajčice, koje su potencijalne nuspojave rajčice i puno toga ćemo saznati u današnjoj emisiji. Rajčice su jedan stvarno od najomiljenijih plodova diljem svijeta. Jeste li znali da se danas širom svijeta uzgaja preko 7500 različitih vrsta rajčica? Vjerojatno ste već čuli da je botanički gledano rajčica zapravo voće, a ne povrće. Iako se u kulinarstvu tretira kao povrće, botaničari rajčicu smatraju voće. Prve vrste potiču iz planina Anda u Južnoj Americi, specijalno iz Perua i Ekvadora, a smatra se da su prvi puta masovno počeli koristiti u predkolumbovskom Meksiku. Rajčica je dobila ime od aztečke riječi natural. Rajčicu se u Europu uveli Španjolci početkom 16. stoljeća i čini se da su je Španjolci i Italijani bili prvi Europljani koji su je koristili za hranu. U Francuskoj i sjevernoj Europi rajčica se u početku uzgajala kao ukrasna biljka sa sumnjom da je otrovna, jer su je botaničari prepoznali kao sličnu vrstu otrovnih biljaka koji se nazivaju belladonna i smrtonosna velebija. Doista korijenje lišće biljke rajčice otrovni su i sadrže neurotoksin solanin. I u kratkim crtama znamo naravno da je rajčica podrijetlom iz Južne Amerike i tokom nekoliko stoljeća unatrag proširila se na Europu i onda se kasnije naravno proširila na cijeli svijet. Talijani su rajčice nazvali pomodoro ili zlatna jabuka, što je potaknulo nagađanja da su prve rajčice poznate Europljanima bile žute. Sugerira se da su Francuzi nazvali pomme d'amour, ljubavna jabuka, jer se smatralo da ima afrodizijačka svojstva. Neki znanstvenici tvrde, međutim, da se rajčica isprva smatrala vrstom patliđana čiji je bliski rođak. Patliđan se zvao pomme de Mors ili jabuka Maura, jer je bilo omiljeno povrće Arapa, a pomodoro i pomme d'amour mogu biti iskrivljenost toga imena. Rajčice su u Sjevernu Ameriku uvedene iz Europe. Poznato da ih je Thomas Jefferson podigao u Monticellu 1781. godine. Rajčica se koristila za hranu u Luizijani već 1812. ali ne u sjeverno-istočnim državama sve do otprilike 1835. godine. U Sjedinjenim državama nije postigao široku popularnost sve do početka 20. stoljeća. Biljka se sada komercijalno uzgaja u cijelom svijetu. I kao što sam napomenuo, ovo je broj jedan namirnica u cijelom svijetu koja se proizvodi, međutim interesantno je za reći. Kao što sam rekao, postoje tisuće vrsta rajčica, međutim određene zemlje uzgajaju rajčice u daleko najvećim, ajmo reći, omjerima i šalju u cijeli svijet. Koje zemlje najviše proizvode rajčice? Prvo je Kina. Je najveća zemlja u svijetu u 2022. kao svjetski proizvođač rajčice s proizvodnjom od 68 milijuna tona. U Kini se većina rajčice uzgaja u staklenicima, koji čine više od 50% ukupne kineske nacionalne proizvodnje rajčice. Drugo je Indija. Indija je 2022. bila druga najveća zemlja koja proizvodi rajčice sa 20,6 milijuna tona. Više od 700 milijuna hektara zaseđeno je ovom biljkom koji ima latinski naziv Lipecorsium esculentum. Treće Turska. Turska je na trećem mjestu u 2023. godini i njegova je proizvodnja donijela 13 milijuna tona. Funkcionalno, 30% turske proizvodnje rajčice prerađuju se u različite vrste proizvoda kao što su pasta od rajčice, sok od rajčice, umak od rajčice, pulpa rajčice ili sjeckane rajčice. Četvrte su Sjedinjene Američke Države, su zauzele četvrto mjesto u 2022. godini. Njegova proizvodnja te godine iznosila 10,1 milijun tona. Peti je Egipat. Hortikulturalni usjevi poput rajčice imaju vrlo stratešku ulogu u egipatskoj poljoprivredi.
Egipat je 2022. godine na temelju statističkih izvješća bio 6. najveći proizvođač rajčica na svijetu, a njihova proizvodnja u to vrijeme je donijela 6,2 milijuna tona. Dakle, Indija, Kina, Sjedinjene Američke Države, Turska i Egipat su, ajmo reći, najveći proizvođači rajčica na svijetu. Ono što rajčicama daje nevjerojatne zdravstvene blagodati, naravno da su specijalni nutrijenti, specijalni minerali, specijalni vitamini koji se nalaze u rajčicama, koji kasnije nama daju nevjerojatan pozitivan utjecaj na naše zdravlje. Kemijski sastav rajčice ima malo kalorija, a dosta hranjivih sastojaka. Bjelančevine, beta-karoten, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin K, željezo, zeaksantin, likopen, kali, kalcij, lutein, magnezij, natrij, kofeinsku kiselinu, klorogensku kiselinu, ferulinsku kiselinu. Koje su zdravstvene prednosti rajčice? Ne samo da je prehrana rajčice niskokalorična i dobar je izvor vitamina C i vitamina K, već je i rajčica smatrana visoko antioksidativnom hranom, jednom od najboljih izvora fitohranjiva pod nazivom likopen na svijetu. Likopen je usko povezan sa imunitetom i smanjenim rizikom od raka. Likopen je posebno istražen kod raka prostate, pluća, želuca, debelog crijeva, usne, šupljine dojke i vrata maternice. Rajčica ima veliki broj nutrijenata, kao što sam malo prije napomenuo, međutim, jedan od najvažnijih nutrijenata u samim rajčicama se naziva likopen. Likopen ima mnoge zdravstvene blagodati, jednih od njih su upravo djelovanje protiv nastanka raka. Dakle, kada uzimate rajčice, potencijalno sprečujete veliki broj nastanka samoga raka, što je izvanredna situacija. Rajčica je prirodni protuupalni lijek. Što je tamnija rajčica, to je bogatija antioksidansima. Posebno bitni antioksidansi se nazivaju zeta-karoten, fiton, fitofruen. Rajčica je poznata po tom triju antioksidanasa plus likopen. Ovi antioksidansi su veliki borci protiv dijabetesa, artritisa, bolesti mozga, poput demencije. Poznato je da antioksidansi rajčice, posebno likomen, bore protiv oštećenja slobodnih radikala i tako štite srce od oksidativnog stresa. Rajčica nudi zaštitu protiv srčanih bolesti i smanjuje rizik od srčanog i moždanog udara. Studije otkrivaju da rajčice možda mogu smanjiti povišeni krvni tlak, prirodno smanjiti kolesterol i poboljšati zdravlje krvnih žila. Lutein koji se nalazi u rajčici sprečava, nećete vjerovati, aterosklerozu. Bilo kada čujete i na mome kanalu specijalno puno puta, kada god je hrana krcata antioksidansima, to je izvanredno dobro. Ti antioksidansi djeluju protuupalno našemu tijelu i poništavaju učinke nečega što se nazivaju slobodni radikali. Slobodni radikali su kemikalije koje nama uzrokuju bolesti i kada god možemo, trebamo u tijelu ubacivati antioksidanse. Ono što mi danas znamo, rajčice sigurno izvanredno djeluju na srce i na krvne žile, što je nevjerojatno bitna informacija, jer su bolesti srca i krvnih žila najopasnije bolesti modernog čovjeka. Rajčice za zdravlje oka, lutein, zeaksantin, beta-karoteni. Dobro zapamtite ova imena jer su ključne kemijske supstance za zdravlje oka. Upravo rajčica je krcata ovim nutrijentima i omogućuje zaštitu protiv najčešćih bolesti oka, poput makularne degeneracije, katarakta, glaukoma i sljepoće. Rajčica je krcata sa vitaminom C, a vitamin C je ključan za jaki imunitet, ali i za zdravlje kože. Jedući rajčice smanjujete rizik od vidljivih znakova starenja na koži, poput suhe kože i vidljivih bora. Rajčice vam pomažu ako imate kožne bolesti, poput psorijaze, ekcema, dermatitisa. Danas jako dobro znamo da su rajčice izvrsne za bolji rad probave, mršavljenje, bolje pomažu u izgradnji mišića, sprečavaju dijabetes, alergije, anemiju, astmu, bolesti zuba, usne, šupljine i ždrijela, bronhitis, giht, impotenciju, migrene, neplodnost, opekotine od sunca, osteoporozu, sinusitis, hemoroide, herpes i lista ide dalje.
Dakle, mi danas znamo sigurno da rajčice nama pomažu prevenirati, čak i liječiti veliki broj bolesti modernog čovjeka. Ovdje sam nabrojao možda i 30 bolesti za koje su znanstvene studije dokazale da rajčice nam mogu pomoći. Rajčice naravno rade puno više. Ključ je da shvatite da su ovo nevjerojatno bitna i zdrava namirnica, nisu začuto broj 1 namirnica u svijetu. Ono što želim vam reći, kako jesti rajčice. Jedna od velikih blagodati jedanja rajčica je njihov visok sadržaj likopena. Likopen je snažni antioksidans koji pomaže u zaštiti naših stanica od oštećenja. Također je povezan sa smanjenim rizikom od nekih bolesti, uključujući rak i mnoge druge zdravstvene blagodati. Dakle, cilj je jesti rajčica, a da u njima ostane najviše likopena. Pa kako možete biti sigurni da iz svojih rajčica dobivate najviše likopena? Evo nekoliko savjeta. Prvo, odaberite zrele rajčice. Sadržaj likopena najveći je u zrelim rajčicama. Drugo, jedite ih cijele. Likopen se bolje apsorbira kada u tijelu se konzumira u cijelim rajčicama nego kad se ekstrahira i koristi u dodacima prehrani. Prevedeno znači, trebate jesti cijele rajčice, onako kako ih možete kupiti, organske ako možete, što su zrelije tim su bolje i puno su vrijedniji izvor likopena od bilo kojih drugih vrsta opcija kao što su, ne znam, sos, umac ili kako god. Kada god možete jesti na rajčice takve kakve jesu su najbolji izvor likopena, ali i drugih nutrijenata. Dalje što možete napraviti je skuhati ih. Zagrijavanjem rajčice povećavaju količinu likopena koji se oslobađa. Zagrijavanjem rajčice povećat ćete sadržaj likopena. Zapravo kuhanje samo 5 minuta može povećati razinu likopena do 5 puta. Dodavanje limunovog soka također je dobar način aktiviranja likopena. Sok od limuna sadrži vitamin C koji pomaže apsorpciji likopena. Dakle, ako želite dobiti najviše likopena iz svojih rajčica, pokušajte ih zagrijati i dodati limunov sok. Pritom ćete svome tijelu učiniti veliku uslugu. Jedan od najzdravijih načina kuhanja rajčica je pečenje u pečnici. Ova metoda je jednostavna i zahtijeva samo nekoliko sastojaka. Zagrijte pečnicu na 185 stupnjeva Celzijusa i obložite lim za pečenjem papirom za pečenje. Rajčice prepolovite i stavite kožom prema dolje na lim za pečenje. Prelijte maslinovim uljem i pospite solju i paprom. Pecite 25 do 30 minuta ili dok rajčica ne omekša i postane sočna. Još jedan zdrav način kuhanja rajčica je kuhanje na parih. Ovo je izvrsna opcija. Ako tražite način kuhanja sa niskim udjelom masti, napunite lonac oko centimetar vode i stavite košaru za kuhanje na pari u lonac. Stavite rajčice u košaru za kuhanje na pari i pokrijte poklopcem. Kuhajte 3 do 5 minuta ili dok rajčica ne omekša. Četvrto, uživajte s njima uljem. Likopene topimo u mastima pa će vam uparivanje rajčice sa zdravim uljem, kao što je maslinovo ulje, pomoći da ga apsorbirate. 5. Izbjegavajte ih guliti. Koža rajčice bogata je likopenom. 6. Pravilno ih čuvajte. Rajčice najbolje jesti ubrzo nakon branja, ako ih ne možete odmah povesti, čuvajte ih u hladnjaku. Da ovo jednostavnije shvatite. Prvo što morate znati da rajčice se bolje aktiviraju svojim nutrijentima za naše tijelo kada su lagano zagrijanje. Preporučena verzija je da ih lagano zagrijete, meni je osobno omiljena u pečnici. Jednostavno prerežete rajčice, posipajte ju sa recimo himalajskom soli, sa malo crnog bibera i specijalno sa malo maslinovog ulja. Zapečete nekakvih 15-20 minuta, a rajčice omekšaju, budu izvanredno sočne i tako ih možete konzumirati. Izvanredna je kombinacija kada rajčice kombinirate sa limunovim sokom, recimo sa maslinovim uljem, još sa dodatkom češnjaka, recimo boljsiljkom, izvanredan način poboljšavanja vašeg zdravlja. Međutim, rajčice kao takve, naravno, određeni broj osoba itekako mora paziti kako jede rajčice. Nuspojave jedanja rajčice. Zelene rajčice sadrže tvar koja se naziva solarin, a koje može pogoršati bolesti poput artritisa i nekih drugih autoimunih bolesti. Rajčice trebaju izbjegavati svi koji su alergični na povrće koje se naziva velebilje. Kada treba izbjegavati povrće velebilja? Ako imate autoimunu bolest i kroničnu upalu, možda ste čuli da biste trebali izbjegavati velebilje.
Istraživanja su pokazala da uklanjanje povrća velebilja može pomoći u rješavanju upale, osobito u zglobovima. Budući da mnogi okidači za kronične bolesti, iako svatko može imati alergiju ili intoleranciju na voće i povrće velebilja, postoji određena podskupina ljudi koji ima veću sklonost da ne podnosi dobro velebilje. Ovo voće treba izbjegavati osobe koje imaju reumatoidni artritis, psorijazu, vitiligo, sklerodermiju, Crohnovu bolest, ulcerozni kolitis, lupus, Sjorgenov sindrom i bolesti štitnjača. Prevedeno znači, za veliki broj osoba koji nemaju autoimune bolesti, ovo je izvanredan način poboljšavanja zdravlja. Nažalost, uprava kemijska supstanca koja se naziva solarin, ona je u velikoj koncentraciji prisutna u ovoj skupini voća i povrća. Danas znamo sigurno da ljudi kada jedu ovakvu vrstu velebilja, iako nisu svi 100%, ali veliki broj vas će reagirati sa pojačanim simptomima autoimunih bolesti, zato ih morate izbjegavati i ovo je jedan od onih razloga zašto ne trebate jesti same rajčice. Kako možete znati da li imate alergiju ili intoleranciju na velebilje? Simptomi netolerancije na velebilje su glavobolja, moždana magla, kronični upal, upale zglobova, problemi sa kožom, probavne poteškoće. Koje su vrste biljaka koje se nazivaju velebilje i koje trebate izbjegavati? To su rajčica, ashwagandha, paprike, patličan, goji, bobice, ljute papričice, krastavci, krumpir. Rajčice također treba izbjegavati osobe sa gerbom ili drugim refluksnim poremećima poput žgaravice. I to je ono ukratko, moji dragi gledatelji, za one osobe koji ne bi smjeli jesti rajčice. Rajčice su generalno izvanredna namirnica. Još ako možete kupiti organske rajčice, vrijeme sezone, super vam može poboljšati vaše zdravlje. Moji dragi gledatelji, ja vam na Mario Love YouTube kanalu radim skoro 5 godina. I mi danas u ovom doba imamo nekakvih 850.000 pretplatnika. A jedan od mojih osnovnih ciljeva, za koji sam se nadao da će već naravno proći, nažalost nije, je da dođemo na mome kanalu do 1.000.000 pretplatnika. Treba još nešto više od 100-150.000 pretplatnika, zato svi vi koji me redovito gledate, ako se niste pretplatili na kanal, dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, samo kliknite tipku na pretplati me i tako ćete pomoći meni osobno da dostignemo granicu od 1.000.000 pretplatnika, što je nešto, mislim, jedan od onih granica koji su prilično velike i ja se osobno nadam da ćemo uskoro doći do toga. Dakle, dole ispod video zapisa koji niste i ukoliko želite meni pomoći, kako bi rekao, na mome kanalu sada imate preko 4200-300 video zapisa. Zadnjih 5 godina sam posvetio svoj život da pomognem svima vama kako da zdravo živite, a svi vi koji naravno želite da ja i dalje radim ove video zapise, jedna vaša pretplata, isto tako like dole ispod video zapisa će naravno pomoći. Moji dragi gledatelji, za kraj vas ostavljam sa jednim citatom iz Biblije. Ovo je Evanđelje po Mateju 18.1. Tko je najveći u onaj čas približi se učenici k Isusu i zapitaju ga: tko je najveći u kraljevstvu nebeskom? Na to Isus pozva k sebi malo dijete, postavi ga pored njih te reče: zaista kažem vam, ako ponovo ne postanete kao mala djeca, sigurno nećete ući u kraljevstvu nebeskom. Dakle, najveći je u kraljevstvu nebeskom onaj koji ponizi kao ovo malo dijete. Tko primi radi mene jedno malo dijete, kao što je ovo mene prima. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite mi dalje. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se u sljedećoj emisiji. Lijepi pozdrav.